desno, lijevo, oslušni, razmisli, odluči, kreni! Baš se pitam da li znaju druga djeca kao ja baš sve o saobraćaju. Pitat ću vas sad na trotoaru ili u parku gdje se treba igrati. Šta je zebra, a šta ulica? Odgovori sada ti. Zebra je prelaz za pješake, park je mjesto za nas đake, ulica je za vozače. Pjevam glasno, sad najjače. Znakove sve dobro prati, njih je vrlo važno znati, zato pripazi na svaki, kad se pazi baš su laki. Znakove sve dobro prati, njih je vrlo važno znati, kada krenuti, kad stati, ova pjesma će odgovor dati. Stani, gledaj, lijevo, desno, lijevo, oslušni, razmisli, odluči, kreni! Ulicu kad trebaš preći i kad vidiš semafor, koja boja će ti reći, kreni slobodno. Crveno je pogrešno, žuto još je mutno, a kad vidiš zeleno,